Devetnica Majci Božjog milosrđa, deveti dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. O Mario, Majko milosrđa, došao je deveti i posljednji dan devetnice. Naš Gospodin Isus Krist, tvoj ljubljeni Sin, gorko se žalio zbog mlakih duša deveti dan devetnice svom božanskom milosrđu. Rekao je svetoj Faustini: donesi mi danas mlake duše, one najbolnije ranjavaju moje srce. Dalje reče: one su me najviše užasavale u Maslinskom vrtu. Istrgle su mi vapaj: neka me mimoiđe ovaj kalež, ali neka ne bude moja, nego tvoja volja. O Isuse, ja se smilujem tebi, a ti, moj Isuse, smiluj se meni. Zato oprez pred užasno opasnom mlakošću, od koje se duševno može biti zaraženo, a da se ne osjeti bol. Mlakost je vrlo velika, nažalost, među ljudima, s izuzetkom stvarno požrtvovnih, pobožnih i svetih duša, a ona je vrlo štetna i opasna za duhovni život. Milijuni u mlakosti otpadaju od vjere i obaraju se još dublje u pakao, jer tko ne vjeruje, bit će proklet, kaže Isus. U mlakosti nadnaravni milosni život sahni, vene i okamenjuje se, jer su stanice nadnaravnog života nedovoljno razvijene i nisu hranjene hranom milosti. Molitva rađa hranu milosti. Kad se ne moli, onda se gnijezde bacili mlakosti sve više u duši, a da se to ne primijeti, jer je već otupio profinjeni osjećaj savjesti. I kad se ništa protiv toga ne čini, ne obara u molitvu, u duši se pojavljuje metastaza. Milost umire i dolazi do otpada vjere. Ako u tom razdoblju u pozadini nitko ne moli i ne žrtvuje, onda slijedi vječna smrt. Prije nego što do toga dođe, odvijaju se sljedeći događaji. Čovjek nema više vremena za molitvu. Sveti sakramenti gube svoju vrijednost, gasi se prava ljubav. Požrtvovnost slabi za vjersko, sve manji su interesi za nebo. Ne misli se na pakao, a čistilište, odatle se dolazi tako i tako u nebo, ako ono postoji. U mlakosti ima jedva teškog grijeha. Mnogi grijesi postali su modom vremena. Ali tko osuđuje grijeh, ne ide u korak s vremenom. Zaostao je, biva ismijan ili čak prezren. Ali to nije tako. Tko grijeh osuđuje, vrlo je napredan, jer on živi već životom od sutra. Grijeh je u velikoj mjeri danas kod mnogih čvrsto ukorijenjen i kad sutra bude iz mlakosti iščupan svom božanskom snagom, onda, o Mario, bez grijeha začeta moli za nas koji se tebi utječemo. O moja Majko milosrđa, molim te, pomozi mi dalje još dubljem, jačem, čvršćem povjerenju u tvojeg tako ljubljenog Sina Isusa Krista, jer on je naš Kralj milosrđa. Moje povjerenje u njega neka ostane jako i postane još jače kao neka ogromna stijena. Udalji od mene, draga, dobra Majko, sve što bi moje povjerenje u Isusa moglo učiniti mlakim, krhkim i trošnim, jer samo neuzdrmljivim povjerenjem u Isusa idem ravno u susret mojem velikom cilju. Pomozi mi, Mario, da moje povjerenje u Isusa ostane postojano stvarno jako u svim situacijama života. U tom čvrstom pouzdanju u Isusa pripadam ja za cijelo istodobno posve tebi, jer također i u tebe, o Majko, čvrsto se pouzdajem. Kao vaše vlasništvo, bacam se posve u tvoje ruke pune ljubavi o Djevice i Majko. Tako sam s jedne strane s Isusom na sigurnoj stijeni čvrstog povjerenja, s druge strane sam kao malo dijete u tvojim majčinskim rukama, o Djevice i Majko milosrđa. Tako se pouzdano nadam da sam pravodobno odgajan za novo treće tisutljeće, za doba Duha Svetoga, za doba mira i ljubavi. K
Prije svega pouzdajem se da sam pravodobno odgojen za veličanstveno doba bliže vječnosti, koje ću postići u trećem tisućljeću kao moje žuđeno vječno blago. Neka uskoro dođe Tvoje kraljestvo na ovaj svijet i neka svi budu ispunjeni ljubavlju Duha Svetoga. Budi volja Tvoja, kao što Te ljube svi u nebu, budi tako iskreno ljubljen od svih na zemlji. Oče, zahvaljujem Ti da si od vijeka i da si i mene stvorio i otkupio me po Isusu i Mariji i posvetio me u Duhu Svetom. Zahvaljujem Ti već danas za sve ljepote neba koje si mi pripravio. O koliko im se radujem da ću ih jednom posjedovati. Mario, Ti si posve bliza Otcu. Molim Te za Tvoj zagovor, o Mario, Ti bez grijeha začeta. Izmoli mi od Duha Svetoga super jaku volju protiv svakoga grijeha. On neka me posve oslobodi od grijeha i učini punim ljubavi. I ljubljeni Sin Isus, čiji sam posjed, po Tvom zagovoru, u svojem velikom milosrđu neka mi podari otpuštenje svih kazni za grijehe i potpuno mi sve oprosti, tako da mogu kod prelaska bez ljage grijeha stupiti u raj pred njegovo zračeće lice ljubavi. Tako ću doći savršeno čist u veliko divno blaženstvo, gdje ću sa svim anđelima i svecima postići veliko žuđeno blaženstvo trojedinog Boga. Tamo ću biti dionik božanske sreće, koja je prelijepa, tako da ću zračiti kao tisuće sjajnih sunaca. Tu ću mirijadama provoditi moju vječnu mladost u vječnoj ljubavi. Draga majko, zahvaljujem Ti za ovu spoznaju takvih želja i za sve milosti ove devetnice. Po posljednji put u ovoj devetnici stojim u duhu pred Tobom i molim Te još za milost. Vrijeme je, Mario, pomozi. Majko milosrđa, pomozi. Moguća si nas spasiti iz nevolja i opasnosti. Ta gdje nedostaje ljudska pomoć, Tvoja pak ne uzmanjka. Ne, Ti ne možeš odbiti vrući vapaj Tvoje djece. Pokaži da si majka tamo gdje je najveća nevolja. Vrijeme je, Mario, pomozi. Majko milosrđa, pomozi. Amen. Krunica Majci milosrđa. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Vjerujem u Boga Oca Svemogućega, Stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu stranu Boga Oca Svemogućega, od onud će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Otvori nam, blagoslovljena Bogorodice, vrata milosrđa, da se pouzdavajući u Tebe ne izgubimo, nego po Tebi budemo oslobođeni iz svih nevolja, jer Ti si spasenje kršćana. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe.
po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našega Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našega Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našega Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našega Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Otvori nam, blagoslovljena Bogorodice, vrata milosrđa, da se pouzdavajući u Tebe ne izgubimo, nego po Tebi budemo oslobođeni iz svih nevolja, jer Ti si spasenje kršćana. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Otvori nam, blagoslovljena Bogorodice, vrata milosrđa, da se pouzdavajući u Tebe ne izgubimo, nego po Tebi budemo oslobođeni iz svih nevolja, jer Ti si spasenje kršćana. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Otvori nam, blagoslovljena Bogorodice, vrata milosrđa, da se pouzdavajući u Tebe ne izgubimo, nego po Tebi budemo oslobođeni iz svih nevolja, jer Ti si spasenje kršćana. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg Otkupitelja Isusa Krista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe.
po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg otkupitelja Isusa Hrista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg otkupitelja Isusa Hrista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg otkupitelja Isusa Hrista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg otkupitelja Isusa Hrista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg otkupitelja Isusa Hrista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg otkupitelja Isusa Hrista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg otkupitelja Isusa Hrista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg otkupitelja Isusa Hrista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg otkupitelja Isusa Hrista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Otvori nam, blagoslovljena Bogorodice, vrata milosrđa, da se pouzdavajući u Tebe ne izgubimo, nego po Tebi budemo oslobođeni iz svih nevolja, jer Ti si spasenje kršćana. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg otkupitelja Isusa Hrista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg otkupitelja Isusa Hrista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg otkupitelja Isusa Hrista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg otkupitelja Isusa Hrista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg otkupitelja Isusa Hrista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg otkupitelja Isusa Hrista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg otkupitelja Isusa Hrista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg otkupitelja Isusa Hrista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg otkupitelja Isusa Hrista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Po Tvojem sudjelovanju na muci i smrti našeg otkupitelja Isusa Hrista, izmoli svijetu njegovo veliko milosrđe. Izvore milosrđa Bogorodice, učini nas dostojnima Tvoje sućuti i spasi svoj narod. Izvore milosrđa Bogorodice, učini nas dostojnima Tvoje sućuti i spasi svoj narod. Izvore milosrđa Bogorodice, učini nas dostojnima Tvoje sućuti i spasi svoj narod. Posveta Majci milosrđa. Mario, Majko milosrđa i moja najdraža Majko, Tebi se prikazujem i molim Te, primi me kao svoje dijete da me obuzme nježna toplina Tvojeg neokaljanog srca i tako moja borba u ovom zemaljskom životu bude preobražena u radost i predokus neba. Izmoli mi Ti, darovateljice svih milosti, oproštenje mojih grijeha kod Tvog ljubljenog Sina. Prosvijetli moj razum, ojačaj moju volju i čuvaj me kao Tvoj posjed. Sveta Mario, posrednice božanskog milosrđa, moli za nas. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.